Pritisak je velik, a zadaci složeni. Potencijalni migrantski val mogao bi zaljuljati i onako nemirni jugoistok Europe. Forum u velebnom benediktinskom samostanu nedaleko od Beča svake godine apostrofira aktualna i akutna europska pitanja. Ovaj put austrijski domaćini na stol su stavili Zapadni Balkan i ilegalne migracije. Moramo naći jedan dobar balans između zajedničke odgovornosti, europske solidarnosti i realnih kapaciteta svake od zemalja. Znamo da migracijski pritisci dolaze ili sa juga ili sa istoka, a zemlje destinacije su uglavnom sjeverne i zapadne zemlje Europske unije, tako da u okviru toga balansa Hrvatska ono što čini i što je do sada učinila i glede politike i premještaja i preseljenja se drži svojih obveza, ona će ih ispuniti. Najmlađa zvijezda europske političke scene, kancelar Sebastian Kurz, je eurooptimist, unatoč Brexitu, unatoč tenzijama zbog migracije. Jučer su me pitali, vjerujete li da ćete za 20 godina živjeti u Europskoj uniji? Odgovorio sam da, naravno da vjerujem. I sada je pravo pitanje kako da ta unija postane vitkija. Trebamo fokusirano Europsku uniju. U to će trebati uklopiti austrijska nastojanja da moto Europa koja štiti pretoči u djelo. Forum u Wachau održava se već 23 godine od ulaska Austrije u Europsku uniju. Koliko od svog velikog iskustva, ali i nagomilanog povijesnog nasljeđa vezanog uz jugoistočnu Europu Austrija može primjenjivati kao predsjedateljica Europske unije, znaće se već od 1. srpnja. Iz samostanog Otvajgu u Donjoj Austriji, Danko Družjanić.